Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaši. Kao kandidat za predsjednika Hrvatske želim komentirati povećanje cijena goriva u Hrvatskoj. Mi imamo iste cijene goriva u Hrvatskoj kao što imaju i Njemačka, Austrija, a one daleko, daleko imaju veća primanja i veći standard. To je broj 1. Broj 2, za 300 kuna goriva koje natočite, sad slušajte me jako dobro, 120 kuna ide državi na trošarine, 60 kuna ide na PDV, znači dali ste državi za PDV, 30 kuna od toga platili ste usluge na koje benzinskoj pumpi ste natočili gorivo, a 90 kuna vam dođe samo gorivo. Samo 90 kuna, dragi moji prijatelji. Plenković je izjavio da oni ne mogu utjecati na cijene goriva u Hrvatskoj, mogu itekako. Rekao je da oni ne mogu smanjivati cijenu zato što se trebaju održavati hrvatske ceste. I to je laž. Održavanje hrvatskih cesta plaćamo na registraciji. Znači svako vozilo, svaki automobil koji dođe na registraciju plaća za održavanje cesta za tu godinu. Mi imamo registraciju vozila svaku godinu. U Njemačkoj su registracije vozila svake 2 godine. Znate koliko puta moramo, znači mi oni Njemci jedanput plate registraciju, održavanje cesta, a mi moramo platiti 2 puta. Koja su primanja naša, koja su primanja u Njemačkoj? A mi smo isto sastavni dio Europske unije. Znači Plenković laže da se ne može smanjiti zbog održavanja cesta. To je broj 1 laž. Znači laže da se ne može smanjiti cijena goriva, a upravo oni uzimaju 180 kuna. 180 kuna država od tih 300 kuna vama oduzima 180 kuna. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Naravno da oni pune državni proračun, a onda s tim našim novcima raspolažu. Oni nas pljačkaju. To je jedna pljačka. To je samo na jednom primjeru, samo na gorivu. A gdje su ostali primjeri gdje nas pljačkaju? Pa imamo najveći PDV u svijetu. Najveći PDV u svijetu. Mi, autohtona Hrvatska stranka prava, da je na vlasti, mi bi ukinuli 120 kuna trošarine državi. Država dobiva preko PDV-a 25% i PDV bi smanjili, pa bi imali manju cijenu goriva, a s manjom cijenom goriva imali bi jače, uspješnije gospodarstvo. A oni ne daju da se razvija gospodarstvo, oni samo pljačkaju, izmišljaju zakone kako da vas opljačkaju, pa evo i na ovom primjeru vas pljačkaju. I sada da nema 120 kuna trošarine koje ide državi, znači imali bi 180 kuna samo cijena goriva natankirali, a sada za te iste litre morate natankirati za 300 kuna. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, u Francuskoj se zbog povećanja 1 lipe ljudi dižu na ulice, pale gradove, suprotstavljaju se vlasti.
A hrvatski narod trpi. Trpi pljačku, pljačku, pljačku i pljačku. Dokad? Dokad? I još izlazite na izbore i birate te lopove, kriminalce koji vas pljačkaju, koji vas osiromašuju, koji vam ne daju da živite. Sjećam se 1991. godine, bilo je rečeno hrvatska lisnica u hrvatskom džepu. Hrvatska će biti druga Švicarska. Bili bi mi Švicarska, imali bi mi novaca. Danas nisu pljačkali, opljačkali. I dan danas nas pljačkaju. Ti jedni te isti, ta jedna te ista stranka. Zajedno. I SDP, nije SDP bolje, ništa. Niti ove Možemo, nisu to bolje, ništa nisu bolje. Oni pričaju, bore se protiv HDZ-a, a kad dođu na vlast, onda su još gori od HDZ-a. Znači, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, znači, HDZ nas pljačka i laže. Dokad, sve ovisi o vama. Autohtona hrvatska stranka prava, ja kao, kao kandidat za predsjednika Hrvatske vas pozivamo da ne šutite, da se borite, jer Hrvatska nije slobodna, mi Hrvatsku moramo osloboditi. Bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati, za dom spremni.